pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat smo v Marijinem svetišču Rama v Bosni in Hercegovini. Za nas bo pregovoril tukajšnji guardian in prav je, da mu predamo besedo. Vam pa želim, spoštovane gledalke in gledalci, prav lep in dober sprejem oddaje Pot poti. Hvala Isus i Marija, lijepo pozdravljam fra Tomislava Dorkovića u našoj emisiji Pot poti. Na vijeke, dobro vi došli. Evo Uram, a mi dobro došli u Sloveniju. Tako je. Molim vas lijepo da se našim gledalcem emisije Pot poti i na kratko predstavite. Ja sam fra Tomislav Dorković, gvardijan i župnik ovdje u Rami u Franjevačkom samostanu i župi Uznesenja Blažene Djevice Marije. Možda bi našim gledalcem emisije Pot poti, možda tistim u Hrvatskoj ili u Sloveniji, da kažete gdje baš Ramo stoji, kako doći o Ramo. Možda ima dosta hodočasnika koji dolaze u Međugorje, pa bi vas mogli i posjetiti ovaj samostan, zato što sa ovog samostana i ide Gospa Sinjska. Rama se nalazi na granici Bosne i Hercegovine. Jedni će reći da se Rama nalazi u Hercegovini, drugi će reći da se nalazi u Bosni. Ja ću reći konkretno da se nalazimo u Bosni, a u stvari nalazimo se na granici, odnosno Makljenje, prekretnica Bosne, odnosno Hercegovine. I nekako putevi koji vode iz Hercegovine, ako hoćemo i od Dubrovnika, od Metkovića, koji Hrvatsku vežu sa Vukovarom, odnosno Osijekom, sa Slavonijom, idu upravo nekako preko Rame, tako da mnogi poput vas usput navrate u Ramu. Jednostavno doći na štit ovdje u Ramu, treba se malo odvojiti od puta i treba, što mi u Rami kažemo, treba namjerno skrenuti da se dođe ovdje u Ramu i kada se dođe u Ramu da čovjek, odnosno hodočasnik, putnik koji putuje, ostane zadivljen potom Rame, odnosno ovdje ovog duhovnog i kulturnog središta cijelog ramskog kraja, to je Franjevački samostan ovdje u Rami. Ovdje je lijepa priroda i jezero. Može i da dobije i da dolazi i porodica i kada imate i svete mise? Mi svete mise imamo radnim danom u 7:30, osim svibnja i listopada, i nedjeljom imamo ovdje prije podne 3 mise u crkvi, 8:30 i 11 i na filijalama ovdje u Podgori na Orašcu 9:30, odnosno 11 sati. Sada bih vas zamolio da nam predstavite povijest Rame. Teško pitanje za predstaviti povijest Rame, odnosno malo imamo vremena. Rama jest područje, Kotlinsko-kanjonski kraj, koji je okružen planinama Vranom, Bitovljom i Dolcom, Čvrsticom, odnosno još vam prema Uskuplju, nekoliko planina Bokševicom. Dijelimo je na Gornju, na Srednju i Donju Ramu. Gornja Rama su ove 2 župe oko Ramskog jezera, to su Rumboci i Ščit. Srednja Rama to su Prozor i Uzdol i Donja Rama to je Gračac i Doljani, koja crkveno spada župi, odnosno vrh Bosanskoj nadbiskupiji, a povijesno, odnosno općinski pripada općini Jablanica, a ne općini Prozor. Molim da nam kažete nešto o Franjevačkom samostanu u Rami. Franjevački samostan u Rami zasigurno ovdje postoji od 15. stoljeća. Što je bilo točno prije, ne zna se točno. Naši povjesničari spominju drevnu crkvu Svetog Petra u Rami. Naime, kršćanstvo je u Rami prisutno od gotovo kad se pojavljiva i na našim prostorima u Bosni, odnosno u Hrvatskoj. Poznato je da je provalom barbarskih naroda u 7. stoljeću porušena jedna starokršćanska bazilika od 4. do 6. stoljeća ovdje u Varvari, odnosno Barbara. Ona je početkom 7. stoljeća porušena i od tada se malo zna za katoličku crkvu, odnosno za povijest ovog ovdje mjesta, odnosno vjernika koji su obitavali ovdje. Mi Franjevački samostan vežemo uz postojanje od negdje 15. stoljeća. Naime, 1687. godine, kada su fratri s narodom iz Rame, iz nešto Livna, Kupresa, Tomislavgrada,
bježali pred Turcima, tada su se sklonili u Sinjsku krajinu i sad su mu odnijeli Gospinu sliku koju mi Jurami zovemo Majka od milosti. Odnijeli su nešto knjiga, odnijeli su nešto mismo gruha i odnijeli su jedan kalež na kojem je upisana 1402. godina. Potom mi zaključujemo, očito se frati uz nešto vezali, da je početkom 15. stoljeća trebao biti ovdje franjevački samostan. I od 15. stoljeća pa do danas, odnosno do 42. godine, crkva i samostan paljeni su i gorili su 5 puta. Zadnji su put zapaljeni 42. godine kada su partizani zapalili našu crkvu i zapalili su sve kulturno blago koje je bilo naslonjeno uz samu crkvu. Ja bih gledalce emisije Putevi Potpoti povabio na slovenački katolički website RKC gdje se može emisiju o predstavitvi Gospe Sinjske i pogledati na slovenačkim katoličkim websajtu. Koji je bio Sveti Franjo ukratko? Sveti Franjo bio je utemeljitelj franjevačkog reda koji je utemeljio evo nas Franjevce. Živio je u 12. odnosno 13. stoljeću, prelaz 12. u 13. Utemeljio je 3 reda Svetog Franje. Prvi red, to sam ja, utemeljio je drugi red, to su sestre Klarise, i utemeljio je treći, takozvani svetovni red, trećoredce koji žive u svijetu, žive svoje franjevaštvo na način naših obitelji. Gdje sve žive Franjevci u Bosni i Hercegovini? Pa, Franjevci u Bosni i Hercegovini živi po cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine, naravno sad i trenutno nema, u onim istočnim dijelovima, tamo gdje Srebrenica, istočni dijelovi Bosne i Hercegovine nema, jednostavno nema katoličkog življa, nema stanovništva. Nekada je bilo i u Srebrenici naš franjevački samostan, koji je porušen vjerovatno u 13. stoljeću. Naime, naša provincija, franjevačka provincija Bosna Srebrena, nosi naziv po Srebrenici, jer je tamo bio prvi franjevački samostan, kada su frate 1291. godine došli u Bosnu i Hercegovinu, onda su se prvotno nastanili u Srebrenici i mi to s ponosom govorimo od 1291. do dana današnjeg. Jedina institucija koja je opstala u Bosni jest naša franjevačka zajednica Bosna Srebrena. Molim vas lijepo da nam predstavite vašu kuću mira. Nakon ovog zadnjeg rata bio je pokušaj mojih prethodnika da se, u tome donekle i uspjelo, da se ovdje u ovom samostanu koji je napravljen 30. godine otvori kuća mira. Prvotni cilj kuće mira bio je rad s traumatiziranima, oboljelima od PTSP-a, od svih posljedica ovog zadnjeg rata. Naravno, nekoliko je se donekle su tome uspjelo. Mi gotovo svake godine imamo 3-4 seminara upravo za ove oboljele od PTSP-a i kuća mira danas služi za razne sadržaje duhovnog, odnosno svjetovnog karaktera. Mi u kuću mira primamo pojedine grupe, ne pojedinačno, nego organizirano 20-30 ljudi koji žele doći malo u Ramu odmoriti, se malo osjetiti duhovnosti, malo osjetiti ljepote Rame, tu se zadržati, promisliti o svome životu i nastaviti put životni dalje. Predstavite nam vaš muzej Rama Ščit. U Rami je još dosta sačuvana folkloristika, sačuvan je stari običaj života u Rami, vrijednosti, odnosno dokumenti su sačuvani, ono što je se narod služio i negdje 2001. početo je malo više prikupljati se ono što su stari, odnosno što je Rama nekada koristila 60. i 70. pa i ranijih godina, tu je i nošnja. Rekao sam 2001. početo je prikupljanje umjetnina, ovih etnografskih. I to je bilo ovdje 2003. u dijelu kuće otvoren taj mali etnografski muzej. Onda je 2007. za Malu Gospu obnovljen je samostan iz 1857. u kojem se frati boravili do 1930. I tu je, rekao sam, 2007. otvoren etnografski muzej Kranjskog kraja na 3, odnosno 4 etaže, gdje je predstavljen život stanovnika Rame i sve ono što je služilo u svakodnevnoj upotrebi i ono što su ljudi koristili da bi nešto napravili. To se može vidjeti u muzeju kada se prošeta na svim katovima. I muzej Rame je postao nekako prepoznatljiv. Mnogi, kad dođu u Ramu, ostanu iznenađeni našim etnografskim muzejom.
Je molitva potrebna? Pa svakako je da je potrebna, to nam daje neku životnu snagu u svim životnim borbama. Mislim, to je hramski puk i narod pokazao da je molitva potrebna. Ljudi i sad prakticiraju svoju katoličku vjeru. U nam je i sad gotovo neshvatljivo da čovjek, da obitelj nedjeljom ne dođe na svetu misu. Kako vi vidite franjevačko mladež? Pa franjevačka mladež nastavlja, vjerujem, tradiciju nas, svećenika koji družimo se, koji mlade upućujemo u dobro, mlade upućujemo u franjevaštvo, zato imamo i framu, to je franjevačka mladež. Imamo treći svetovni red koji sam malo prije spominjao, kroz ova dva vida okupljamo mlade oko franjevaštva i oko franjevačkih ideala. Vrlo često mi od Uram Miloš Kući mira imamo dosta susreta upravo s mladima, upravo ovih franjevačkih susreta gdje se mladima nude, odnosno pokazuju, pozivaju se da obdržavaju i da žive ove franjevačke vrijednosti, mi to kažemo slikovito, to su mir i to je dobro. Koliko imate mladeži u vašoj župi? Pa, naša župa ovdje su u osnovnoj školi, to su dvije župe, Rumboci i Šrama Ščit, ima od 1. do 8. razreda negdje oko 500 djece, to je 1. do 8. a ostali srednjoškolci idu u srednju školu Prozor, nešto je Tomislavgrad, a nešto po fakultetima ide od Sarajeva, Mostara do Zagreba, ima negdje oko 1000, tu negdje možda oko 800-900 mladih se sjećaju, preko 20-30 godina. Da. Sada bih vas zamolio da nam kratko predstavite župu u Rami, crkvu. Crkva je vrlo lijepa i baš i okolina. Crkva je napravljena 1880. godine, rekao sam da je bila 42. godine zapaljena, ostali su zidovi, onda je bila pokrivena na dvije vode do 56. godine i od 56. pokušali su fratri ovdje vratiti prvotni izgled crkve. Zidovi su vanjski izgled crkve ostao, crkva je ponovno pokrivena, vraćena na dvije vode kao bazilikalni oblik i unutra je od 60. do 70. godine umjetnički oslikavana. Ono zasigurno što je u crkvi vrijedno jest freska od Josipa Bifela koji je 68. i 69. godine radio našu fresku. I ovu fresku ovdje na ščitu u crkvi i od Dulića Gospe, od zdravlja u Splitu se stavaju najbolja likovna ostvarenja kod Hrvata što se tiče ovih freski. Na freski je prekazano ukratko ovo. Dijelimo je na dva, odnosno na tri dijela. Dolnu pridnu desno su kosti mučenika, jer mi kažemo da je krv kršćana sjeme, krv mučenika sjeme novih kršćana. Dole su kosti mučenika, povrh kostiju vidi se ramski puk i fratri kako se stavljaju pod zaštitu blažene djevice Marije. A crkva je posvećena Uskrsenju blažene djevice Marije i gore povrh puka i fratara nalazi se naši sveci, sliva nadasno, sveti Nikola, sveti Franjo, u sredini je Marija, desno je sveti Anto, sasvim desno je fra Anđeo Zvizdović, jedan fratar koji je, kada je Bosna 1463. pala pod Turke, istupio pred Mehmeda el Fatiha, osvajača Bosne, i u biti rekao mu: što ti vrijedi teritorij, što ti vrijedi zemlja, nego daj nam slobodu, da mi slobodno ispovedamo svoju vjeru, a mi ćemo tebi za uzvrat, zato što moramo plaćati danak, odnosno izmirivat ćemo obveze prema državi. I on je mu tada dao takozvanu ahnamu, povelju vjeroispovijesti, da katolički puk u Bosni može slobodno ispovedati svoju vjeru. I na freski je prikazano kako se Franjo Zvidović, ogrenut plaštom zelenim prema predaji, tada njega Mehmed el Fatih također okronio, odnosno dao mu plašt i dao mu ravno tu ahnamu i prikazano kako je tu sveti, mi ga zovemo blaženi, odnosno sveti Franjo Zvidović štiti jednu hrvatsku, odnosno katoličku obitelj. Kada imate koji veliki praznik oziroma hodočašće? Ovdje su, crkva je posvećena Uznesenju blažene djevice Marije, to je patron zaštitni, rekao bi zaštitni
znak naše župe, ali zbog veze sa Sinjom, zbog odlaska u Sinj, jer se dole slavi također Velika Gospa, mi u Rami slavimo i Veliku Gospu, ali slavimo i Malu Gospu, to je rođenje Blažene Djevice Marije, 8.9. I nekako uvijek bude više hodočasnika za Malu Gospu nego za Veliku, jer za Veliku Gospu mnogi hodočaste upravo Sinj, doli u svetište Gospe Sinjske, odnosno u svetište, ja ću reći Gospe Ramske, gdje se nalazi ova čudotvorna Gospa Ramska, odnosno Sinjska, koja je odnesena u Sinj i mi Gospu jednostavno zovemo Majka od milosti, jer je kroz povijest, kroz stoljeća, vjerujemo, štitila ovaj puk ovdje u Rami i bila zaštitnica i zagovornica našeg naroda. Imate i križev put oko... Pa mi ovaj prostor oko crkve, odnosno na ovom dvorištu, jednostavno zovemo galerijom na otvoreno. Zašto? Zbog ovoga. Imamo 4, odnosno spominjete 5 dobrih umjetničkih ostvarenja. To su Diva Grabovčeva i Posljednja večera od Kuzme Kovačića. Imamo Ramski križ i Ramsku majku koju je radio Mile Blažević i još kroz Gaj imamo prije godinu dana otvoren je križni put upravo kroz Fratarski Gaj od Kuzme Kovačića. Ovaj križni put umjetnik je pokušao dočarati one procesijske barjake, svaka postaja, mislim zadnje 3, odnosno 4, prikazana je kao barjaci koje je narod u procesijama nosio kada bi štovao pojedine svece, odnosno pojedine blagdane. Šta bi na kraju emisije položili na srce našim gledalcima? Pa, položio bi, odnosno pozvao bi da dođu u Ramu, da vide ljepote Rame i da, vjerujem, osjete duhovnost ovoga prostora. Mnogi gosti, turisti kad dođu, prvo što im pada, što primijete jest, kaže i blago vama koju imate mirnoću. Mi ovdje koji živimo, vjerojatno tu mirnoću više ne osjećamo, jer osjećamo baš živimo tu mirnoću. To znamo reći mirnoću kuće mira ovdje na ščitu. Evo, pozivam gledatelje da dođu u Rame, da zastanu malo pred ljepotom, pred tišinom ovog ramskog mira, ovog ramskog ovdje ščitskog poluotoka i da promisle što su, odnosno tko su. Zahvalio bih se vama na gostoprimstvu, po govoru. Hvala lijepo. Hvala vama. Vas, dragi gledalci, pa lijepo pozdrav sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Dolazim ti, Bože, srca ranjena. Da li čuješ moj glas, sva moja pitanja? Oprosti mi, Bože, bila sam nevjerna. Oprosti mi sva moja lutanja. Vraćam se tebi, tvojoj ljubavi. Trebam štenje da me voliš ti. Dajem ti snove, sva nadanja i srce svoje da budem ponizna. Želim tvoj mir, snagu, trebam tvoju, iscijeli mi dušu, daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje, ljubavlju iscijeli. Dolazim ti, Bože, ti si istina. Slušam tvoje riječi, pijem sa izvora.
predajem ti sebe, čuvaj me od zla. Budi moja ljubav da budem potpuna. Želim tvoj mir, snagu trebam tvoju, iscijeli mi dušu, daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje ljubavlju iscijeli. Želim tvoj mir, snagu trebam tvoju, iscijeli mi dušu, daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje ljubavlju iscijeli. Ispuni srce moje ljubav